Kapetane, treba li bi doma? Već odavno doma nismo bili. Pokaza neke detalje Hajdukove obrane, ne samo zadnje linije, nego kompletne. Jer zadnja linija često puta bila na streljani, međutim njihove reakcije su bile blago rečeno vrlo, vrlo smušene. Idemo vidjeti prvi zgoditak Dinama. Evo ovdje ću zaustaviti i pokazati. Znači zadnja linija Hajduka. Mi imamo ovdje 8 igrača Hajduka iza lopte. Što bi rekli, dovoljan broj da se obrane. Rekao je jedan moj stariji trener, bolje se brani sa 3 prava nego sa 13 krivih. Znači ono što je problem, problem je ovo. Znači, to je preveliki razmak i taj međuprostor uvijek ulaze i Sudani, i Čorić, i Pjaca, a to su igrači koji su ubitačni u tom prostoru. Dalje ću pokazati kako stoje igrači Hajduka. U ovom trenutku oni bi svi morali stati dijagonalno bliže, odnosno gušće. I srednji red, pogotovo Vršajević, i ovdje je najveći problem između Maloće i Milovića. Sad ćemo vidjeti zapravo dvije dubinske lopte koje su stvorile gol šansu. Sudani prima loptu i sad on ima rješenje, može lagano gurnuti tu, može čak odigrati i ovdje, ovisno gdje Ćorić kreće. Ali pogledajte ovu situaciju Maloća. Ja moram pokazati to. On 100 puta sam pokazao. On stoji na nogama, evo ovako, cijelo vrijeme. Pa stani u bekovski ples, pa gleda ispred sebe, iza, na prstima, brža je reakcija. To je 100 puta ponovljeno. On nije mlad igrač, on je dovoljno iskusan da to mora osjetiti. Znači, odigrava se jedna lagana lopta, Ćorić izlazi i lagano završava. Idemo na drugu situaciju. Ovdje ćemo vidjeti drugi gol opet. Reakciju, znači Caktaš oduzima loptu i sad ima prostor za polu kontru, međutim on staje, odigrava loptu koja se nikad ne odigrava, paralelna, a pogledajte reakciju Maloće. To je nevjerojatno, to su takve pogreške kod takvih iskusnih igrača, kod kapetana, da ja jednostavno više ne znam kako bi objasnio to. Idemo na sljedeću situaciju. Ovdje ćemo vidjeti agresivnost Ademija, oduzimaju loptu, Ćorić mali daje loptu za Sudanija. Vidjet ćemo ovdje opet ima dovoljan broj igrača Hajduka. To je ono, oni su uvijek branili sa dovoljnim brojem igrača, međutim oni apsolutno krivo stoje. U ovoj sad poziciji Maloća mora zatvarati 5 metara ovdje, on nema šta raditi. Gledajte njegovu reakciju. Znači odigrava se pravilno, on stoji i gledajte njega. Jozinović i Kalinić se sudaraju i još Maloća stoji. Znači to je opet jedan neobjašnjiv kiks. 4 igrača, jedna paralelna lopta ih izbaci. Idemo na sljedeći.